reci mi kako si ti doživio cijeli ovaj period korona histerije. <laughs> Mislim, s obzirom da si bio kao prvo si fitness trener. on ja, ja, sam. A, cijelo vrijeme se govorilo o zdravlju, imunitetu. Je. Pa smo bili zatočeni, zatvoreni. Strašni. Pa nismo mogli vježbati, Pa, pa je bio napad s tim buckanjima. I tako, kako uf, si ti uf. gledao na te? Mislim, ja ne kažem da je period gotovo. Trenutno da. imamo mali odmor. Ne znamo što će biti dalje, ali... Da. Kako si ti doživio taj period? Jesi li ja nisam ljubitelj mogao, farmaceutike? Ja nisam mogao. Ja nisam mogao vjerovati iskreno. I biti je bio jedan veliki test. Ja sam jedan od rijetkih trenera, ali općenito ja mislim, ljudi koji imaju nekakav posao koji bi mogao utjecati priča otvorno o tome, ne? Svi su šutjeli. zašto? Zato što se bojali da ne izgube followere, da ne izgube mušterije, to sve. Ja sam baš samo ono jedno vrijeme samo bio svaki dan postove. I drago mi je da je da je to pomoglo jednom određenom broju ljudi, stvarno neki ljudi su stvarno vi, ono, javili mi se stvarno, su ono, je, to ih se stvarno to je spasilo, dobre postave, spasilo, neke ih je dostavce, objavili, da, spasilo ih je doslovce, da, da, spasilo ih je doslovce da se ono ne, ne pokleknu, to je bio baš psihološki rat. Ali ovaj, ono, ne, s jedne strane mi je imalo, ali s druge strane mi je samo potvrđeno biti koliko je naš um podložan manipuliranju i programiranju I koliko niko nije pričao o nikakvom uh, prirodnom jačanju imuniteta Nego samo se forsiralo idemo se bockati i koliko su ovi svi koji su malo razmišljali kritički i pripitljivali se da li ima neka druga Sve ono, uh, antivakseri, uh, niža inteligencija i sve ostalo, tako da ono nažalost pokazala se opet ta ružna istina biti koliko je ljude lako podijeliti i koliko bi ovaj ono doslovce ko nacisti koliko biti ovaj tvoj susjed bi te prvo kuć prijavio da, da, da dođe do toga ne koliko jako isprogramirati ljudski um da, da zaboravi biti uh, ko je šta i kome je pravi prijatelj, nego on nešto što mu je neko rekao na televiziji ili počito u novinama da je to uh, apsolutna istina mm. što bi ti savjetovao ljudima evo recimo na kad krene jesen i sad su mm. već počelo lagano zahuktavanje mm -hmm. neke majmunske boginje, rat u ja kad otvorim mainstream portale, kad ništa upalim ja, slučajno, ja, ja odmah padnem u depresiju. Da, ne da, u depresiju, ništa. nego ono samo jedna teška crna mm -hmm. energija, mm -hmm. ono mm -hmm. doom and gloom. Yeah, ne yeah. pratit uopće yeah, to, ne čitat, yeah. Yeah. ne znati. Je, viš, to sam, se, to sam ja isto osvijestio. Znači, s jedne strane kažem drago mi je što sam ono, stvarno pomogao ređeno broju broj ljudi. A gledaj, na neki način moraš i znat da bi se pripremio možda na neki a, Treba biti informiran. N, da, ne moraš znat po meni. Ne moraš, moraš znati Ne moraš znat, zato što to je, to je, podsvjesno programiranje je toliko moćno da čak i ljudi koji rade na sebi, vrlo lako mogu ući u Ja kažem ono, kad malo vratim filmu nazad, ja sam te dvije godine stvarno jako puno vremena i energije gubio na, na pisanje svako ne u toj koroni. Jesi proučavao teorije zavjere, tako zmanj, Da, armi. nesvjesno uđeš u to, ne, i uđeš u mašinu, ne, i ono, ono gledaš, s jedne strane ne možeš vjerovat koliko ljudi ne vide ono što ti vidiš, uh -huh. na ono, hoćeš na silu, ali u biti ono, skujiš na kraju da ono... Oni to ne žele. Da bi to oni prvi razapeli. Da, da, da. da, bi to oni prvi razapeli da dođe do nečeg. Tako da ono, ljudi su dosta licemjerni, on skuži jednostavno nema smisla gubiti energiju ovaj dao sam svoj ovaj, obol što se tiče toga Sad, šta, šta god da bude na jesen sigurno neću više uopće pričat o ničemu zato što ono ko nije do sad shvatio neće. neće ni na jesen ali svakako ljudi mogu ojačati imunitet na, na prirodan način mm -hmm. znači dovoljno se izlagati suncu dovoljno hodati uh, osjećivati novine <laughs> da, prije svega to Osvijesti disanje uh, družiti se sa pozitivnim ljudima uh, smijati se Probat, probat, malo ubaciti te nekakve vježbe snage i ovaj, definitivno, ono, televiziju kad upališ već, već si izgubio, ne možeš ono nazad. Samo pitanje je koliko duboko ideš. Ajde sad na reci e, praktično, super neki savjet kako mm. za počet dan. Da nas taj početak katapultira u fenomenalan dan, jel? Super. Početak dana je stvarno bitan. Jasno znači, i tako. To da. ti ono e, raspoloženje za cijeli dan. Mm -hmm. I početak i završetak da, dana. I to, to imam baš u ovaj, ovim ovaj, svojim online tečajima jasno objašnjeno. Znači nakon buđenja Uh, izrekli smo tu zahvalnost. Prva stvar što trebamo napraviti je napraviti krevet. A, mala stav... To je Jordan Peterson rekao. Da, mala stavka. Mala stavka u biti, ali već si napravio jedan task za dan. Znači već si stavila kvačicu nešto napravila, a nije ni počeo dan. Uspjeh. Znači da, mental trik. Onda imamo, znači obavimo WC. Onda bi bilo idealno da popijemo pola litre čiste filtrirane vode. I da izađemo van u jednu šetnicu od 15 minuta. Da, da što prije izložimo tijelo suncu, s prirodnom svjetlu, da se naši svi procesi unutar tijela pokrenu. Zato što smo mi savršeno usklađeni sa 24 satnim ritmom planete, cirkadijski ritam. I jutro je ključno da sa e, izlaganjem našeg tijela suncu na neki način pokrenemo cijeli organizam. Najveća greška je prvih sat vremena paliti mobitel. Pod predpostavkom da smo ga ugasili, o tome ćemo uvećanje rutini i prvi sat vremena pit kavu. Zašto? Zato što mi imamo prirodne, prirodne resurse koji, na, koji nas bude mm -hmm. i ne trebamo priro, nekakve umjetne stimulanse dodavati. Ali šta je? Navika koji se drugo otvore učiti oči ljudi stalje kuhati kavu. Mm -hmm. Znači ako si kronično umoran kad se probudiš, onda nije problem ni rješenje kava, nego svijesti zašto si kronično umoran. Ili ideš kasno spavat, ili loše se hraniš, ili nešto treće. Mm -hmm. Znači idemo riješiti to, mm -hmm. ne rješavati sa, sa ovim tu. Tako da, e, nakon što smo se vratili iz šetnje, možemo odraditi vježbe disanja, što sada dosta se tome priča. koju god od, odbere, odaberemo tehniku, sve je dobro. E, svakako nešto što za, e, sadržava zadržavanje daha, jer na način taj način opet mićemo se iz komfort zone. I e, to hladni tuš to, kako, što to znači? Izmjenjivanje? To. Izmjenjivanje, izmjenjivanje. Znači sad je recimo, kako je sve toplije vrijeme, sad idealno za počest da stvorimo naviku za pozimi da nam bude lakše. Recimo 15-45, ja uvijek ljudima predlažem da počnu, znači 15 sekundi, 45 sekundi tople, 15 sekundi hladne, tri runde. I onda postepeno da izmjenju, znači 40-20, 35-25, dok ne dođe do kontre. 15 sekundi tople, 45 hladne. Mm -hmm. Znači isto kao i post. Postepeno si naviknuo tijelo, a ne odmah idem sad ja probam hladan tuš, grozna mi je. Mm -hmm. Naravno. I više nikad. Da, znači, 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 znači. postepeno naviknuo tijelo i sve se može, sve tijelo možete istrenirati kao i um. Tako da to je jedna dobra opcija, imaš nekih ljudi koji samo hladnom se, nakon nekog vremena se naviknu i samo se hladno tuširaju, mm -hmm. to je super. Tako da ovaj, to isto ovaj, svako je bitna stavka. A, ali ako si jutarnji tip koji te vježba ujutro, onda normalno radiš trening prije, prije toga, ovaj, prije tuša. Prije tuša da, trening da, je naravno, poslije se uzna i I nema jedenja, još ne, ne je, samo da. Voda. Ide, Idealno bi bilo na tašte. Ne, uh -huh. ako, ako si... Ako baš voliš, ne možeš jutro jesti, onda svako se moraš računati da, da se ideš ranije. Treba mm. Da obaviš. Jutarnji trening ima prednosti iz, iz mentalnog aspekta, zato što to si obavila, i ne moraš razmišljati popodne treningu ali recimo ako pričamo o naj, najefektivnijem periodu to je između 17 i 19 sati što se tiče mišne reakcije mišne snage i tako da to je najbolji taj blok bi bio uh -huh. za napraviti ali kažem nekome pogotovo vani gdje imaš, gdje su ljudi vrlo uspješni, oni su ovaj, u petu ujutro što te ne pune. Mm -hmm. To su ljudi rade, Ljudi rade 14 mm -hmm. sati, tamo je nepojmljivo da ono a Ako nas u petu može samo pijanca sredstva na <laughs> Tako da ovaj, svakako, svako treba odabrati svoj, svoje ovaj, ritam vježbanja, ono, šta god je bolje nego ništa. I nakon tog tuša, to se onda, onda možemo ovaj, si napraviti doručak ako ga jedemo. I ako ga imamo vremena jest, Znači, nemojte si raditi doručak ako ćete ga natrpati u 5 minuta u sebe bez ikakve svjesnosti i na brzinu. Znači, ne uzak uopće ne dobiva signal. Znači, ne, moramo odvojiti se barem 15 minuta i pojesti na mir. Nažalost, za većinu ljudi je to znanstvena fantastika, pogotovo ako imate djecu, vojite u školu, to sve. Tako da uvijek predlažem ono, možda napraviti si nekakav taj smuti sa dodatkom biljnih proteina, poziti s sobom, pa onda piti pit na poslu. Ili se dinut ranije, pa obaviti to sve prije što treba. Znači, kao god, najgora opcija je na putu do posta, pekari. Mm -hmm. Znači, to, to trebamo izbaciti ono, iz, iz uh, ponašanja. I to bi bio nekakav taj idealan uh, početak, uh, početak dana. Znači, svakako uh, osvijestiti to jutarnju zahvalnost, uh, hodanje na suncu, uh, vježbanje ako vježbamo, hladan tuš, vježbe disanja i onda doručak ako doručkujemo. Mm -hmm. da, doručak nije najbitniji obrok dana, da se razumijemo. Ako niste gladni to ne morate jesti, još uh -huh. jedan mit. Uh -huh. Ali ako ste gladni jedite, Dobre. sve ok. okej. Uh, I ovaj, uh, kava ako je pijemo, znači barem sat vremena se čekati nakon buđenja. Uh -huh. Ajmo sad na večernju rutinu. Večernja si... rutina, devet, devet i pol najkasnije je Airplane mod na mobitelu. Najkasnije. Uh -huh. I to je razlog zašto toliko ljudi ima problema sa spavanjem. Znači plavo svjetlo koje se emitira putem mobitela, laptopa, televizora našem umu daje signal da se, da se dan ponovo diže. I znači umjesto da puštamo melatonin, da se pripremamo spavanje, mi se ponovno razbuđujemo. A imaš ljudi u krevetu, 12 sati, oni se nam obudili. ne? Mm. Veliki, veliki problem. Znači period između 22 i, 0, i 6 ujutro, tih 8 sati je ključno za oporavak našeg uma i tijela. I sve što uzijamo od toga, stvaramo deficit spavanja, koji nažalost ne možemo nadoknaditi kao deficit hodanja. Znači vi kroz tjedan, kad, ako imamo svaki dan deficit hodanja, mi vikend možemo odraditi duže neke šetnje, pa opet na tjednoj bazi je to prosjek. Mm -hmm. Ali sa spavanjem nažalost ne možemo i kad gledaš koliko možemo biti bez hrane, a bez spavanja ne možemo duže od dva, tri dana biti, to ti jasno govori koliko je spavanje bitno. Ne? I najgora mm. mučenja su se uvijek događala u biti gdje ljudi su držali budnom da ne mogu spavati. Znači mm -hmm. to je ono stravično. Tako da u biti sve, znači cijela ta um, obnova uma i tijela i duha se udešava u dubokom snu. Ne? Koliko, koliko sati sna je dovoljno? To je individualno, individualno ili dovisno, Individualno. individualno maj, sedam, bi bilo, sedam bi bilo svako dobro, a pokazalo se čak nekada da recimo devet, De, ili devet, uh, devet i pol sati se pokazuje čak kontraproduktivno, znači previše. Previše. Mm. Znači 7 bi bilo dobro, 8 ima nekih ali je li bitno da bude ono prije ponoći? Kažu ta dva e, sata prije ponoći da su ludilo za um, za je, inteligenciju. To, je, to, je, to bi bilo dobro, ali šta je? Ako se čovjek, imaš 50% ljudi spada u taj, u taj uh, ritam do deset, da si u kraju 10 i pol. Mm. Ali imaš uh, drugi 50%, ljudi, 50 ljudi koji se dijele još na neke tri druge skupine, koji, koji su kao što se kaže sove. No, znači, paše da, on njima paši u 9 na večer počne mozak mm. To su često da bi biti nekakvi umjetnici, kreativci, mm. to sve. I njima čak paše da možda idu kasnije spavat. Ali, oni nemaju klasičan posao da moraju biti u 8 na poslu ujutro. Znači Aha. ako on ide spavati u ponoć, on može onda spavati do 8. Da, da. I opet ok, od spavaju 8 sati, ok, ali uh -huh. problem je kad ti ješ stalno spavati u ponoć, a ja moraš dignuti u 6. mm uh -huh. Znači stalno, stalno, stalno ono... Jedan doktor je vršio ispitivanje, rekao da s vremenom inteligencija, kognitivne je, sposobnosti, je, je. pamćenje pada ako se osoba stalno ide leći je, za ponoć. Stalno, je, stalno, je, je. A stalno. Je. A pogledaj, s vremenom, mic po mic. A pogledaj sve televizije, znači sve te Netflix, sve serije, za čas ono, malo zagledaš, prođe ti Pomučete, vrijeme. Eh tako da ono, stvarno tu, tu treba jako, jako puno ovaj, uh, osvještavanja dobro, znači airplane, to da... mode airplane mode u 9.30 airplane mode večera ako je, znači isto da najkasnije u 9 bude i nakon večere šetnja, nakon večere šetnja ideal, idealno pola sata uh, nismo o tome pričali, znači koliko je bitno u biti uh, redost je namjenica na tanjuru, ti može znatno utjecati na brzinu dizanja šećera u krvi bez da mijenjaš šta jedeš, recimo ako prvo pojedeš Škrobni hidrate tipa krompir, riža, paša, što god nakon toga jedeš meso i, i nakon toga jedeš salatu, je totalno drugačije nego da prvo pojedeš salatu, proteine i masti na kraju škrobnih hidrate, totalno će ti se drugačijom brzinom dimno šećer u krvi mm -hmm. tako da, usto ako još dodaš šetanje 15 minuta prije, poslije obroka ti si najbolju moguću stvar napravila za, za ovaj, minimaliziranje dizanja šećera krvi nakon obroka tako je to jako, jako bitno ljudima koji želi šaviti, a ne nužno da, žel, da, ni, da, su spremni trenutno promijeniti način prehrane. mm -hmm. je ja kažem, ok, šeći prije, i poslije i prvo pojedi, uh, može čak Salatu. i da idealno i neku povrtnu juhu, te Aha. kućina da, da, malo... Da, izabude, da, da malo, zasiti. Tako Aha. je. Salatu, uh, proteine, masti na kraju ako, ako trebaš škromne hidrate. Mm -hmm. Totalno drugačiji, treba to Tako da ovaj, taj redosjet može biti jako, jako bitan. Znači imamo tu šetnju nakon večere, ako smo večerali u devet, možda, možda ne večeramo u devet. Je li to nakon, na šetnja od pol ure? Tako, šetnja mm -hmm. po ure, isto super. To ne mora biti brza šetnja. Ništa, ne, šta, ne okay, samo da se cool. opuštajuće, da. Jako je bitno kako dišemo, jutro i na večer. Znači, sve, sve od se treba isključiti skrič, na nos dešavati. Mm -hmm. Dosta ljudi još to ne zna dobiti da... Da, da, ono, samo, nos, samo nos, samo ono, nos. Mm -hmm. Idealno 5 sekundi, ljudi se 5 sekundi dišuje. Se. Ovaj, tako da, uh, nakon te šetnje što smo vratili, onda, onda imamo taj period uh, gdje možemo raditi te neke još uh, aktivnosti u krevetu, da, da. Misliš meditaciju? E, da, e, možemo uh, čitati nekakvu knjigu, uh, ne u, u pdf, nego u tiskanom izdanju, mm. da se prirodno umori um i svako ono što se kaže izbaciti smeće iz uma, da izbacimo sve obaveze za sutrašnji dan. Da nam ne, mo ne mozak ne vrti, a joj sutra moramo baviti, ne. Znači sve što izbaciti, sve na papir puno je Neka jako... papir misli. Tako je, tako je. I, zašto ljudi, neki ljudi koriste aplikacije? Ja kažem, ne, to ima razlog zašto, zašto, zašto mi sa pisanjem aktiviramo nekakve tako, situacije. ja još uvijek pišem. Ja, je, pogledaj, tako tako Znači, je, ja e, ova e. pitanja ne čitam sad tebi s Održavaš, te održavaš ja dok održavaš sam mozak. pisala i meni su već ona, ono super, glavi. Super, Tako da napišli si sve isto tako i zahvalno si. To možemo svaki napisati tu i taj dnevnik što vodimo osjećaj mm. i svega ostalo. Znači zapisati si za sutra, ha, to moram obaviti, to je to i mm. staviš I isprazniš si i onda možeš... Ovaj, Ću tome. E tako. I onda imamo te nekakve lepe tehnike recimo disanja za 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 smirivanje, recimo 4 7 8, znači 4 sekunde udahneš, 7 sekundi zadržavaš dah, 8 sekundi izdahneš. Mm -hmm. Jako, jako lijepa tehnika za usmirivanje, recimo tako, 3 minute ovaj dišeš tako i već već možeš vidite kako se lijepo ovaj aktivira parasimpatički sustav i puno, puno, puno si se umirio. Tako da ovaj, to je svakako nešto što bi bila dobra idealna većenja rutina. Znači najkasnije do 11 za većinu ljudi da su, da su u krevetu. E sad, eh, temperatura sobe bi idealno bila između 18 i 22 stupnja. Vlažnost bi bila između 30 i 50 stupnjeva. Soba mora biti potpuno mraka jer samo mali dijelić svjetla ti može remetiti eh, san. Tako da ako ne možete eh, si osigurati kompletan mrak, mm -hmm. Imamo one uh, Maskice. Za, maske mm -hmm. za oči, isto tako čepići za uši. Mm -hmm. Zvuk isto može, ja recimo sve čujem. Mm -hmm. I imam full tanak sam. Tako da ja stavim da. ove da, čepiće za uši i onda mi je super, onda spavam odlično. Mm -hmm. Tako da to isto, treba, to isto mogu biti uh, stavke. Mm -hmm. I još jedna zanimljiva stavka je flaster na usta. Da to je Ledenko pričao e, za e. put. To je prvi put da sam počuo, tako da, da dišemo da. kroz nos. i nos i to sprečiš hrkanje sve i pra, mm -hmm. praktički prvi put ljudi se onda sljedeći dan uh, probude odmorni na spavanju. Ne kaže ne mogu raditi samo jedna stvar. A reci mi, to koristiš ti? Je li svremeno ti to pređe Ja ja ne koristim zato što ne otvaram. Ali aha, u početku aha. sam ono isto isto ono nesvjesno da. Kako dan. znaš da ne otvaraš? A znam. <laughs> znam. Vidim, vidim i po i po ovaj uh, po spavanju vidim po, po aplikaciji, aha, vidim aha. po dubokom sve. A i vjerojatno mi mi rekla, aj Petra, da, hrče. Ali svakako, svakako super, metoda i što, je bitno naglasiti, to kad sam pričao ljudima, to onda mi ovaj neki šalju slike, ono, obloži se sa duct tapeom kao je izla, kao sadno neki friki, ja kažem ne, samo se stavi tu vaterič. Kao neka Ono malo scary ovaj. Tako da nema potrebe se obljepiti glavu sa trakom, samo stavi na i ovaj i to, to recimo nekako može biti mm. e, lijep e, produktivan završetak dana. I kad to jutarnju već rutinu uskladimo, kroz mjesec dana stvarno možemo vidjeti drastične promjene na našem zdravlju. Znači ono napravili smo, ono u i vratili smo se u usklađivanje s prirodom. Mm -hmm. Kako kako bi normalno u prirodi ovaj išli vrijeme spavat znači sat vremena nakon što sunce zađe, ne? Da. Samo trebamo pobjediti navike. To je, je sve. Je, ali sve je sustav je znači, napravljen, taj konzumerizam, to društvo koji napravljeno da, te učini bolesti. Da. Jer niko ne može zaraditi na, na, zdravom čovjeku. A onda imamo lijekove, cap Upravo to. Zato, zato post još uvijek mislim, priča se, ima sve više istraživanja, ali zašto nikad neće to biti hu, hiper popularno? Zato što niko ne može zaraditi na tome da ne jedeš. Mm -hmm. Ni farmaceutska, ni prehrana industrija. Da. Znači, stalno mora biti neka, neka nekakva sumnja. Ha, možda post nije dobar na šotu, mm -hmm. Tako da, ono stalno stamo svakodnevno preispitivanje i praktički ono slušanje svog unutarnjeg nekog tog vodiča